poštovani gledatelji, moj današnji gost, hvala Bogu i drugi puta, je ugledni hrvatski istraživač Marulića i hrvatski filolog, istraživač hrvatskog humanizma, profesor Zvonko Pandžić. Profesore, hvala lijepa što ste našli vremena. Evo i danas smo ovdje kako bismo razgovarali o jednoj važnoj temi za hrvatsku povijest. Hvala na pozivu, rado sam se opet odazvao i drago mi je da možemo malo porazgovarati. Neće vas smetati ako vas ukratko predstavim našim gledateljima. Dakle, Zvonko Pandžić je naš iseljenik, ako se ne ljutite. Yeah. Dakle, može se tako kazati. A njemački filozof i filolog. Yes. Dakle, yes. Profilirani istraživač europske renesansne i hrvatskog humanizma, stručnjak za filozofiju, jezika i povijesti, meta jezičnih studija. Nakon Splita, rođeni ste u Drinovcima, 56. smije se kazati, slavnim Drinovcima, splitski gimnazijalac. Iza toga ste studirali u Freiburgu. A onda ste prešli na državnu službu, dakle jednu prominentnu državnu službu, u zvanju trajnog višeg studijskog savjetnika njemački Oberstudienrat. Oberstudienrat, tako je. I nakon više od 15 godina istraživanja po europskim i hrvatskim knjižnicama, želim to naglasiti, to je rovovski ili rudarski posao, kako se kaže, dakle u arhivima i knjižnicama, Pandžić je otkrio brojna nepoznata djela Marka Marulića u rukopisu na hrvatskom i latinskom jeziku, te mnoge inkunabule iz njegove privatne biblioteke s rubnim bilješkama i minijaturama. Preko tih bilježaka i iluminacija, kao i sustavnom hermeneutičkom usporedbom tekstova klasičnih i humanističkih epova s tekstom Judite, prepoznao je, ili kako se kaže, dekodirao i Maruličeve do sada nepoznate književne izvore i poetologijske uzore. Tih je uzeć poznati Jeronimov prijevod biblijske knjige Judita kolacionirao u ovom kritičkom izdanju koje ovdje impozantno vidimo na ome stolu. Jedan od razloga da ti njegovi izvori i uzori nisu prije bili prepoznati leži u činjenici da je Marulićev glavni poetski i poetologijski model bio Dante. Profesore Pandžić, prije početka snimanja ove emisije kazali ste mi sve što ste znali o Maruliću i učili, zaboravite. Manje više to je to. Gotovo ste me malo preplašili time. Je. Što ste mi htjeli kazati? Htio sam reći sve što ste učili ili znali ili što sam ja učio i znao o Maruliću što se tiče izvora i uzora njegove poezije, možemo zaboraviti. Znalo se da je Jeronimova biblijska knjiga Judita na latinskom jeziku bila fabula, bila priča od koje je ubojstvo tiranina, okupatora, kralja Asirskog Nabukodonozora i Holoferna, njegova vojskovođe, što je učinila Judita, to je sve bilo poznato. I ljudi su mislili, pa to je biblijska priča, pogotovo nakon Drugog svjetskog rata, tu nema neke novine. Dakle, to je poznata priča. Jedan Petar iz Rige je u srednjem vijeku prepjevao čitavu Bibliju u stihove, u latinske heksametre. Mislili su, to je jednostavno ista priča sada na hrvatski način što je Marulić napravio. Međutim, ne. Marulić je ni polovicu svog teksta je ta fabula koju priča biblijska knjiga u Jeronimovu kraćoj verziji, nije to Septuaginta, odnosno naša današnja hrvatska knjiga Judita u Starom Zavjetu je prema grčkoj Septuaginti, a ona se poklapa samo u 50% teksta sa latinskom Jeronimovom. Jer je Jeronim uzeo Juditu, preveo s aramejskoga teksta koji nije sačuvan, preveo je na latinski i to je bila jedna kraća verzija. A Septuaginta na grčka je bila malo proširenija i
Dakle, negdje se poklapaju oko 50% teksta. Zato mnogi koji su uzimali hrvatsku Bibliju u ruke, rekli pa to nema ko ovog, nema kod Marulića, ovo ima. A zapravo su krivo procjenjivali jer je latinski tekst Jeronimov trebalo pogledati, a ne hrvatski koji mi imamo u našoj Bibliji. Da bismo mogli sa sigurnošću reći prva stvar što je iz biblijske, od fabule o Holofernu, Marulić uopće mogao preuzeti. A druga stvar, i to je novina, želim vam ovdje posebno naglasiti, Marulić je u tekst Judite, što nije nitko vidio ili malo tko, preuzeo stihove i ideje iz najpoznatijih klasičnih latinskih epova. Poznavao je svu teoriju klasičnih epova koje u svoje vrijeme koje je imao. Onda, recimo, rimskog Varona, koji je jedan njegov stih zapravo teoretičara koji je o muzama, kad su rekli to je nešto antikršćansko i to ovako. Taj Varon je bio Rimljanin, nije bio kršćanin. On je rekao da su ljudi, svoji umjetnici, napravili te tri put po tri muze koje su bile izložene. To je ljudska rukotvorena, ne božanstvo. I tu Marulić baš citira u tog Varona, preko svetog Augustina koji sam citira tog Varona, da bi dokazao da te muze su zapravo djelo ljudskih ruku, doslovce, i plus toga kasnije ih se preuzimalo. To nije nam ne smeta u principu muza, ako je neko razumije kao rukotvorinu ljudsku ili metaforu, ali onaj koji bi rekao da je to Bog ili ovo, on taj bi griješio. A Marulić kaže to nije problem. Onda, to su, ako bi neko klasičnu latinsku poeziju uopće spominjao u kontekstu sa Juditom, onda bi rekli da je to Vergilije. Međutim, Marulić poznaje Vergilija vrlo dobro. On poznaje njegovu četvrtu eklogu, koju je čak i citirao u svojem repertoriju, tamo gdje je skupljao sve umne citate što je sam u tijekom života zapisivao. Međutim, to nije to nije tema putovanje Odisej ili Eneja, osnivanje Rima, to je sasvim druga tema. Promjena lika. Judita se mijenja, ona se preodjeva iz one udovičke odjeće u ovu prekrasnu svadbenu, što bi se reklo, odjeću. I on, to je tema Ovidije. I to su, što je najzanimljivije, zašto se to, kažem, nije znalo, jer Marulić je preuzeo od Dantea metodu kriptičkog citiranja. Kriptičko citiranje znači, Dante kaže, parlar coperto, prikriveno, da se nikad ne spomene njegovo ime onoga kojega citiram ili kojega navodim, ali iz stiha koji sam preuzeo, svatko koji je učeni čitatelj bi morao prepoznati o čemu je taj. Ali da bi netko to u Juditi mogao otkriti, valjalo je razumjeti Ovidija, čitave metamorfoze, Marcijala, rimskog epigramatičara. Našao sam Marulićeve vlastite komentare. To je čitava latinska knjiga na Inkunabuli u Dubrovniku, sačuvana. I u predgovoru, u posveti svom kumu Dom Dujmu Balistriliću, čak je i citira. Ovdje sam i fotokopirao te stranice. Druga stvar, jedna vrlo zanimljiva, dakle, to je Marcijal, Ovidije, Platon, jer on ima i Platonova djela, dobio ih je, on je poklonio svojom oporukom ta što je preveo Marsilio Ficino svom prijatelju Tomi Nigeru, koji je bio papinski diplomat. Ona da i njega ne zaboravi, dosta mu je dobro učinio, kako veli. I onda potom dolaze jedan vrlo važan čovjek za Marulića i za Dantea. To je Boecije, Ancinius Manilius Severinus Boecius, kršćanski mučenik.
s početka 6. stoljeća je napisao jedno vrlo poznato dijelo, Utjeha filozofije. I Dante, kad je bio se našao u tamnoj šumi, u sceni Grizodušja, i kad je umrla Beatrice, on je utjehu nalazio u toj knjizi. I imamo Danteov zadnji stih Božanstvene komedije i Marulićeve Judite je zapravo potječe od zajedničkog učitelja ovoga Boecija. Potom, sve od Petrarke, što nitko nije uočio, odnosno naši marulisti su smatrali da nema ništa od Petrarke. Ima najviše od Petrarke, jedno poznato djelo njegovo o lijeku protiv usuda u oba lika. To je usud, sudbina, fortuna i može biti pozitivna i negativna. On je prepjevao čak u svojoj pjesmi Utiha nesreće te stihove od Petrarke. I Petrarku je on i prevodio na hrvatski iz kancionjera. Međutim, da je njegov ep Afrika, Petrarkin latinski ep, on je na tom radio čitava života skoro, da je njega citirao u Juditi, to niko nije primijetio. Jer radi se kad Holoferna, na primjer, to je jedna Holofernova vojska, da, nadire prema Betuliji i tamo čeka ih obrana, jeli, hebrejska, u, Marulić kaže, meju klesurami, u klisuri. I te riječi, hladna voda teciše i ovo, to nema u Betuliji, nego to ima u Provonsi, gdje je Petrarka živio 12 godina i uvijek rado navraćao na izvoru rijeke Sož, gdje je bila u blizini Avignona, gdje je njegov otac bio u službi papinskoj tada kad je papa bio odveden, odvučen zapravo od Francuza u Avignon. I to su na više mjesta, on te ima stihove u našoj Juditi. I te, dakle, nitko nije primijetio. A zašto nije primijetio, kažem, to je malo teže, treba čitati sve te epove da bi se prepoznalo u Juditi bez spominjanja imena da je to ipak Petrarka, da je to ipak Dante, da je to ipak Marcijal i Horacije pogotovo. A što je za naše današnje slušateljstvo ili općinstvo posebno iritantno, kako to, to je ep, a ono Ovidije. Ovidije u prvoj knjizi Metamorfoza 84-86 spominje da je Bog stvorio čovjeka da ide uzgorito i gleda u nebesa prema gore, a životinju da gleda prema u pod i u zemlju. Da. E, i tu sliku iz, iz od tog Ovidija, a zapravo je to iz Platonova Timeja, ista stvar, zak virzi, čovjek je, mora gledati gore, mi smo nebesko raslinje. I taj Ovidije je, Marulić ga, njegovu sam otkrio od tog Ovidija, Metamorfoze sa Marulićevim komentarima. I Ovidije je bio ohol čovjek jer je mislio, iako je to fini citat imao Marulić, zapravo i Dante i Boecije, svi citiraju tog Ovidija, Marulić ovdje, ali Ovidije je rekao da je on najbolji sam za sebe pjesnik koji će ikad biti rođen. Kaže, ti si malo ohol. I što znači oholi ljudi? I sad dolazimo kod Dantea, preko Ovidija i preko ovog Boecija. Humus je zemlja. Humilitas je poniznost. Ali Dante ima svoju subtilnost. On ubacuje u 12. pjevanju Čistilišta sve ohole, oni se moraju čistiti. Dakle, svoju oholiju moraju prevladati. I što kaže? Oni vuku kamene gromade i gledaju pod na jedan reljef kako to izgleda, a onaj koji je malo hrabriji
podigne glavu prema gore, pa mu teret bude lakši. Dakle, Dante je to divno opjevao. I što se dogodi? Marulić portretira Ovidija na njegovoj, na tim metamorfozama, na njegovoj knjizi metamorfoze i spusti mu oči dolje. Da. I to znači, ipak si ti ohol. Ali dadne mu malo nebeske boje plave na njegove obrve, jer i Holoferno je kod tu, na tom mjestu kod Dantea. I on je spustil obar u petom pjevanju, Marulić kaže. On je i tu ideju preko Dantea preuzima. Jedan od primjera, ima ih 13, ti oholih ljudi, različitih diferencijacija. I sad Marulić, što se događa? On, minijaturist pravi, to je na Košljune se čuva kod Franjevaca ta knjiga, on, ovdje je malo povećano, imamo opis kako je izgledao Marulić. Od njegova prijatelja Frane Božićevića, životopis. Široka čela, brade krasne, onda orlovskoga nosa, sve se poklapa. I on je rekao, i ja mogu, Dizio d'Escellenza, kaže Dante, to je onaj koji ima želju da bude najizvrsniji. A to je već oholost. I Marulić i sam sebe da pazi da ne bude previše ohol, nego da bude ponizan kao Judita koja se uzdigne gore prema Božju pomoć. A Akior, to je vojskovođa Holofernov koji je bio poganin, on podučava svoga šefa, vojskovođu, i kaže mu nećeš ih pobijediti ako se u Boga svoga budu uzdali, ovi Izraelci u Betuliji. Nećeš ih pobijediti, nego ako otpadnu od svoje vjere, onda ćeš ih uspjeti pobijediti. A on je onda osudio i njega na smrt zajedno sa tim Izraelcima. A ovaj je bio, dakle, Marulić kaže, nebog. Pa naši su to prevodili, pa nisu, to je neznabožac. Dakle, onaj koji nije gledao gore, nije upoznao pravog Boga kao i Ovidije, ali on je bio, kasnije se on obraća, jer je bio tražitelj istine. Nije on morao biti, jer nije ni poznavao pravoga Boga, ali je tražio ga i na koncu ga je našao. I mi vidimo ovdje, to je dakle i autoportret, portret Ovidija i autoportret samog Marulića. A to sve opet ima kod Dantea svoju podlogu, jer on visibile parlare. On mora u konkretnoj slici mora predočiti ne samo sliku, nego i taj tekst. Da u stvari se, to je ek fraza, jedna dakle, retorička figura. Međutim, danas ona ima malo drugo značenje. To je trebalo dakle u tom momentu doživjeti ono, vidjeti ne samo napisano riječi slovo, nego vidjeti dakle ono što je napisano. I zapravo sa slikom i ovi oholi gledaju pod, imaju neke bar reljef, podni reljef. Oni gledaju dolje da bi vidjeli svoju sliku i ove dolje što leže, recimo kao ovaj Holoferno, jedan od tih primjera oholih ljudi, oni moraju sami sebe spoznati da bi se uzdigli malo naprijed. I Dante, dakle sam, visibile parlare, razgovara sa tekstom i dakle vizualizira sam tekst, a onda sliku verbalizira. Dakle, to je uvijek direktni razgovor sa onim kojim je sada, recimo, Dante u raju, kad je došao gore Bernard iz Clairvaux, će ga voditi do vizije Boga, napušta ga Beatrice i sad će on. I tu je Marulić, po mojoj dubokom uvjerenju, on je prepoznao taj tekst, zato ovdje imamo na početku moto. Pogledaj ovoga, on kaže Danteu, ovaj Bernard iz Clairvaux, sveti Bernard koji je on vrlo cijenio. Pogledaj ovoga koji stoji. Tako ćeš vidjeti, ti hoćeš vidjeti lice Božije. Ali preko Marije, koja je gore, nebeske ove safirne boje, tek tada ćeš uspjeti doći do lica Božjega. I kao ovaj tu,
koji iz Hrvatske dođe da, da to gleda, onaj Veronikin rubac. A to je isto podni reljef gdje se prepoznaje onaj koji ga gleda sam sebe i da sam sebe konzultira. I ovo što mi kažemo visibile parlare od Dantea, on razgovara. Dakle, Marulić shvaća da Dante razgovara s njim, jer je on 1500. Bio na hodočašću u Rim povodom svete godine. A Dante je bio prva sveta godina 1300. I zbog toga isto u Rimu bio. I isti Veronikin rubac, gdje se gleda Isusovo lice na tom Veroniku rubcu, je i on gledao, kratko se samo pokazivao. I kaže on, ovaj Hrvat govori tomu Bernardu, pućuje na tog Hrvata koji tu stoji u božanstvenoj komediji. Gledaj, on gleda, jesi li gospodine, dragi Isuse Kriste, ti tako bilo tvoje lice? Tako, kaže, vidiš, ako budeš tako ponizan i ti ćeš vidjeti Boga. Preko ove plave boje vedrine, nebeske, safirne, to je Marijina boja. Dakle, Danteom on korespondira čitavo vrijeme u Juditi. Danteu je poticaj Boecije, Ovidije, Platon. Sve ih je integrirao, a pogotovo, naravno, sve te Ovidijeve primjere, promjene lika i lica. To, dakle, sa Vergilijom ima blage veze. To je ta, dakle, to što se do sada o Juditi, ovo je bila posve zanemarena stvar, jer da. Niko nije tu priču ni vidio ni prepoznao. A zašto? Zato što Dantea slabo ko poznavao. Nije, onaj koji je čitao Juditu nije čitao Dantea ili Petrarku. Pogotovo ovo što sam ja vidio to iz Avignona, na izvoru rijeke Sorž, tamo u Klisure. Petrarka je to i slikao u svu njegovu epu Afrika i u Kancionjeru, na više mjesta. Slike, uzori njegovi, dakle, Marulićeva Judita je naj, kako bi rekao, isprepletenija poezija što imamo u hrvatskom jeziku, da je do svoga doba, to je dakle od Platona do njega, to je 2000 godina, ako gledamo. Da. E, 2000 godina i sve najpoznatije epove je on integrirao u Juditu, Marulić. Fantastično. I to, da, jer mora se znati, nije niko imao velikog interesa to nakon 50. godine do 70. nije bilo ništa. A poslije, ako je koji čitao, malo je, Kombul je 50. spomenio nekoliko stihova iz čistilišta Danteova, koje je Marulić preuzeo u Juditu, ali ni to nije niko citirao. Mogao se tim putem ići dalje. A ovo, te zvijezde, recimo, na koncu stele kod Dantea završava božanska komedija, Marulić kaže da Bogu bude hvala, ki nebesa skova. Nebesa, to je firmament u Ptolomejovoj slici svijeta sa zvijezdama i sva ostala. I on kaže, i sve drugo što stvori, to je kod Dantea. A to je citat, dolazi od ovoga Boecija. E, i kod Dantea i kod njega. Bio je zajednički. Da, a to je Marulić prepoznao, a mi danas to, ko će čitati to? Kako to zovete? Hermeneutičko čitanje? E, to je hermeneutičko dublje čitanje. Dakle, pitamo se ne ko je čitao Marulića, Henrik VIII, IX ili Zvonko Pančić, nego što je čitao Marulić da bi napisao Juditu. To moramo njegove pretpostavke prepoznati da bismo mogli njega interpretirati. Moram priznati da sam impresioniran. Znači, poznavao je povijest književnosti savršeno. Ja, to je izvanredna poezija. Ja sam od nekoliko njemačkih profesora dobio komentare. Njima sam poklonio ovaj knjigu. E, pa kaže, pa dobro, ali kako to nisu Hrvati prije došli na tu ideju prvo? Oni vide, ja citiram i Dantea, i Boecija, i Ovidija. Pa Ovidija, baš to gledanje
da ovaj gleda u zemlju, Akior, da onda gleda u nebesa, Judita. Pa to su mogli prepoznati, to su topovi u toj literaturi, mogao je neko doći. E, ja kažem, ne znam, ali ja kad sam se prisjetio, recimo, pa poznam ja, recimo, izvesti, on svesti u verze. Svesti u verze, izvesti u stihove, pjesmu. Pa to je kod Ovidija u Proemiju, već počinju metamorfoze, deducere Carmen. Ispresti pjesmu od početka svijeta u njega do njegovih dana. Da. To je prijevod čisto od ovoga Ovidija. Ali eto, ja ne znam, nije ni. I zato je, dakle, s jedne strane kritičko izdanje koje sam preredio, a s druge strane interpretacija u hermeneutička, a ona dolazi opet, to je moj studij filozofije ove, jer ja sam recimo ovoga Boecija poznavao već prije, jer je on jedini spasio još u kasnoj antici Aristotelove analitike prvu i drugu, te i od Porfirija i Isagoge da tumač u Aristotelovu ovu logiku. Pa smo, da bi ja položio ispit iz logike, formalne tada, ne modalna, kasnije došlo, morao sam to studirati na grčkom, te Aristotela i plus ove prve zapadne komentare koje su došle. I zato sam ja prepoznao odmah taj tekst kod Dante, kažem opet, Talijani, to hermeneutičko čitaju, oni su čitavog Dantea, uvijek ima dole više od polovice teksta u njegove izvore. A to za Juditu niko nije tražio, jer neki nisu pretpostavljali da je, osim Biblije, tu nema ništa drugo. Ta poezija je slaba. Ali Marulić je, ja kažem, i po teoriji poezije, i koju je upoznavao i od najboljih učio, i sve je studirao da bi napisao Juditu. Doista jedno novo tumačenje, novu razinu Marulićevog djela. To je razinu, to je dublje čitanje, što se u hermeneutici zove. Mi nećemo površinski gledati koju riječ on upotrebio, nego šta to znači njemu u njegovom kontekstu. I to je sublimacija. To je dakle, kondenzat čitave zapadne epske književnosti koje imamo u Juditi našoj, a da to nismo znali u toj mjeri. Ja. Jer to je, dakle, što je moja intencija bila pokazati, jer sam nalazeći, i onda kad nađem potvrde njegovom rukom stihove, recimo ovdje, da je šta je Titan, da je Bog. I on objašnjava u svojoj bilješci, ovdje na Ovidije u tekstu preuzima što je taj Titan, sol, sunce, na latinskom uz Ovidijev 10. i 11. stih prve knjige Metamorfoza, a to nalazimo isto u Juditi, njegovu kao rubnu bilješku, parergon, što se kaže, istu tu da on objasni što je Titan ili što je sunce. Titan i onda se čitava nebesa okreću, to je kod ovog Boecija, to je kod Ovidija, to je onda i kod Dantea, vrti se na kolesa. I to je sunce i sunčava kola, to dolazi od Platona i Ovidije to ima Boecije, to ima čitav. Dakle, to je slika koja je bila u Ptolomejova slika svijeta, svemira, da se okreće na kola čita svijet. Zato je te slike, ti topovi su u Marulićevoj Juditi, više puta se mogu naći. Tako. Dakle, i naravno, nebeske zvijezde, to su dakle, zvijezde, one su stajačice na nebeskom svodu. A završni stihovi Judite, opet ne znam zašto, ovi su nedavno i prevodili to, pa nisu uspjeli to razumjeti, da će ovaj narod, dakle hrvatski, slovinski, čitat ta slova, te riječi hrvatske zapravo, sve dok ne počne gorit zemaljski okol. I sad nisu razumjeli šta je to, a to je do sudnjeg dana. Kad te zvijezde stavit se budu, dakle, do tada će ta
Judita živjeti i taj narod, ta zemlja ova i ta pjesma naša Judita. Dosta šetka svijeta što bi rekli ljudi. E, ali to je isto ideja koju ima i Dante i ovaj Ovidije. Ali Ovidije je mislio sebe da će on živjeti najviše, više nek drugi. Ali Dante tu kaže to je želja za ekscelenca, za izvrsnošću da budeš jači nego drugi. To je već oholost. A kaže ja bi mogao postati oholost, ali Marlić pa neću. Neću baš tako. I sad smo dobili ovu prekrasnu, monumentalnu knjigu. I u uvodu kažete, Judita je jedna, tri su povijesne inačice, to je ovo što tumačite. I onda je Andivan naslov Judita, pjesma između vremenitosti i vječnosti. E to da će ta pjesma Judita, on, evo, imamo je, Semi Mileni, pola, mi danas se traže knjige, traže knjiga godine. Ma ne godine, nego knjiga ljetne sezone. Ova je više od 500 godina sad živjela. A ovo, a Dante traži pjesmu, kao i Ovidije, on je tio od početka svijeta do njegova vremena, ali Dante za buduće naraže. To je bio topos i kod Petrarke i kod Dantea. To preuzima Marulić, ali ne da bi on sam sebe pohvalio, nego Juditu i ta slovinska slova, hrvatska slova i zemlja ova, koju će čitat do sudnjega dana. Dok počne gorit zemaljski okol, a to je okol ovo što se vrti na kolesa, dakle tada su smatrali, to su bila ta zla sunčava kola, što je već kod Platona bilo u Timeju, u dijalogu Timej, i onda su to preuzeli i onda Marulić sam dokle počne goreti, a to je jasno do sudnjega dana. Dakle, moramo barem još jedan Semi Mileni. Marulić je do sad ispunio svoje obećanje da će se čitat dokle počne zemlja ova, ta slovinska, hrvatska slova, riječi, sve do sudnjega dana. Ma s pravom ga smatramo roditeljem naše književnosti. Jasno, ne samo roditelj. On je, ali što je malo ko naglasio, odnosno u čemu je stvar? On je opet po Dantovu uzoru Volgare Lustre ili Volgare Auliko. To je dvorno, dvorski jezik narodni. Otmjeni narodni jezik treba biti predmet. I on je po Danteu i Petrarka, naravno, ali Danteova je to ideja bila prije i da se tim jezikom, on je hrvatskim, kako ga je sam zvao, da se sva otmjenija poezija, to je dakle pogotovo epika, dakle to je najžešći, kako bismo rekli, krasniji rod epske ovaj poezije, da mora biti na narodnom jeziku. I što Hrvati znaju da imamo narodni jezik, Marlić, ali ne znaju, obično i povjesničari književni slabo to nekako glede, da nijedan drugi slavenski narod to nije imao, pogotovo ne tiskano, puno vrijeme, na narodnom jeziku oko 1500. Marlić završio 1501. Tiskan 1521. I dakle, od Jadranskog do Japanskog mora, tabula rasa u to vrijeme, samo u Hrvatskoj postoji na narodnom jeziku. On je dakle promijenio našu jezičnu paradigmu. Od glagoljsko-staroslavensko, da otmjeniju dakle, svu i uporabnu književnost, recimo lekcionar Bernardina Splićana, isto dolazi iz tog vremena 1495 iz Splita, on je poznavao tog Bernardina Marulić, da se na narodnom jeziku čita u crkvi, ne kao do sad na glagoljskom, onom staroslavenskom amalgamu što smo imali, nego na narodnom jeziku. I od tada stoji taj hrvatski jezik tu, a ne od Vuka i Gaja. To što se je to priča. I sad ima, naravno, odmah ćemo dobiti prigovor. Ovi će reći, pa je, ali ovo je
staro, novo, čakavski, pomješano, štokavski. E, slušajte, mi, to je danša terminologija koju smo razvili u 20. stoljeću. Da. E, a ovo što je prije bilo, važno je bilo da svi mogu to razumijeti. Tako je. E, sad ako je neko rekao kaja, neko što ili što, to je u principu što se tiče razumljivosti nije bio problem. Problem je bilo strane riječi koje su recimo u Dalmaciji se koriste talijanske i protiv toga su kasnije i Marulić je čistio gdje je god mogao te riječi, pogotovo kasnije onda Kašić i drugi. Jer svi, isto je jedna zabluda, svi kajkavci i čakavci bez problema razumiju štokavce, ali u običnom razgovoru. Međutim, obratno ne ide ako oni koriste talijanske riječi giardine, recimo, da, u Dubrovniku da, je da, tako. Da. I zato je i kasnije Kašić... Šogavane i tako. Ja, i onda su oni htio da budu samo domaće riječi, a te da bude na tom otmjenijem domać, dakle da nema tih pomješanih strane riječi, to je radio i sam Marulić. Međutim, Marulić ima puno biblijskih imena, one su posebe strane riječi. E, i zato sam ovaj riječnik podijelio. Da. Riječnik imena ide ekstra, jer to su uglavnom strane riječi. A kad gledamo onaj riječnik gdje on sama je hrvatske riječi, mi vidimo da nije riječnik problem što se tiče razumljivosti. I tu imamo jednu, rekli bismo, kako bismo rekli, jednu zabludu. Kaže Marulić teško, on je posebi razumljiv je ta rima, kako je Dante svoju rimu na vrlo elegantan način stvorio i tu se ispremještaju zbog ove, kako bismo rekli, srokovanje iz prva dva stiha prenosi se u kvaderni kod Marulića, u druga dva po sredini, to je vrlo jedan zahtjevan posao. I kad on izmjeniš poredak riječi, i danas je to bi bilo, a to je čitava latinska poezija, tako najveći problem je, nije problem pročitati Cicerona, problem je Ovidija kad on prebacuje stihove ili Horacija, dakle, gdje ne očekujemo u gramatičkom smislu ili fali neka riječ ili poveznica da bi dobio određeni broj stopa, tako i Marulić to radi. To je, dakle, razlog je tome to. Ali to je za Marulića bilo daleko elegantnije. Prvi put u najelegantnijoj poetskoj vrsti, epici, stvoriti prvi hrvatski ep, odnosno pjesmu na taj na narodu razumljivom jeziku. To je bio enorman uspjeh i do danas je on nenadmašiv što se moje procjene tiče. I, nažalost, kažem, bio je dugo zanemaren. Evo, diskutiralo se kod nas, pa još se diskutira o tome da li ga prevoditi ili ne, jer neki tumače da đaci, recimo, tobože, ne mogu ga čitati u izvorniku. E, ovako će, to je drugi problem. Problem je što je on na fakultetima zapušten, a ne što je on, kako bismo rekli, školarci, to je posljedica. Da, dakle, u tom da. Međutim, kaže, treba ga prevoditi. Ali ako ga se prevodi, trebaš i znat prevesti koji je sadržaj. Koje, ako ne poznamo ove, recimo, o sudnjem danu i pjesmu završu, i pa onda nismo ga ni razumjeli. Ne možemo ga ni interpretirati. I to je, mislim, ona je Nikica Kolumbić u svoje vrijeme napravio 2000, mislim, prve i druge, tiskao onaj, on je pjesnički pokušao to prepjevati na svoj način i dosta uspio, jer on nije izbacio imperfekt i aoris. Današnji kaže mora se to izbaciti. To nije standardno. I onda određuje neka policija da li je aorist ili imperfekt. Ali ja nema ništa protiv kad neko iz didaktičkih razloga. Ali ovo što se pokušava sa Juditom napraviti, to je što ovi zovu cancel culture. To je kultura otkazivanja. Da ga odbijemo. Da. Da ga skroz odbacimo. Da. E, to je prvi stupanj. Doći mu, Njemci kažu, verfremdet. Doći ga izbaciš iz njegove kolotečine, on je onda, kako bismo rekli, nije više sol, nego je
obljutavila sol, što se kaže u Evanđelju. On je sasvim dio našeg samobitnosti, identiteta, etničkog identifikacijskog koda. I ako ga izbaciš, pa iz kanona su razmišljali da ga se izbaci. Onda tu ima daleko sežde posljedice. I to sad sam ja malo podgrijao tu temu. Klasici, oni nikad nisu mogli odjednom biti pročitani. I zato i Marulić, ona se brani ta poezija, na neki način, bez obzira da li Horacije, da li Dante, da li Ovidije, njih treba 10 puta čitati, oni koji su malo upućeniji, naravno više nego ovi drugi. To se ne uči, to nije poezija za plažu ili za ovo ljetna da, tema za ili odmor, za takve brigu. Stvari. To je zahtjevno štivo. Tako je. I onda, ne samo potom da je on nami, on je zahtjevan i u tom što se spomenuo, nacionalnom smislu, jer je nastao ovaj ep Judita na narodnom jeziku za vrijeme borbe za Split, dakle Mletačko-Turski rat 1499. do 1503. To je bio poticaj narodu, spouzdanje u Boga i vlastite snage, da se obrani. Pa gotovo u predgrađu Splita tada je turska polju. Sila. I oni su stala prijetnja. Prijetnja je Klis, da. Grad na Stini se branio. Tada pao je 1538. Da. I oni su sam Makarsku zauzeli Turci. 1522. Knin i Skradin. I sad je samo pitanje kad će oni zatvoriti tu. Da. To je bilo. Međutim, tada, dakle, zato je ovaj, kažem, Vatroslav Jagić, i on je tu bio, ali i Kukuljević-Sakcinski. On je, i tu se isprepliću putevi Danteovi i Marulićevi, opet na političkom planu, 1865. bilo je 600 godina rođendan Dantea, a 1861. Italija se ujedinila osim Rima, papske još nije bila, do 70. Garibaldi zauzeo. I tada je sva Italija slavila Danteov rođendan, prva festa nacionale uopće. I tada dolazi ovaj Kukuljević Sakcinski na ideju, pa mi jedini koji nakon Riječke krpice i nakon ove stvari da ujedini hrvatske krajeve sjever i jug, jedini je Marulić u stanju. I stvarno, zato stari pisci Hrvatske, vrijedna serija. Danas bismo rekli, Bog je dao duš, pokoj. Da. Ukinuli su je, više nigdje ne izlazi. To je tada Jazu izdavala do nedavno. Zadnju knjigu je objavio ovaj Bratulić, ovaj, koliko sam vidio, Habdelića tekstove. Ali to za 20 godina ništa se više ne izdaje. Mi imamo toliko poezije tu. E, tada je, dakle, Marulić, ovaj Kukuljević rekao, to će biti naš, dakle, otac hrvatske književnosti. I onda 1921. to je tada bila 600. obljenca smrti Danteove, Italijani zauzeli Rijeku. Onda Don Frane Bulić, arheolog, Ivo Tartalja, gradonačelnik Splita i Ivan Meštrović. Imamo mi našeg Dantea. Nije naš Dante, je Dante. Tamo njega je Mussolini iskoristio za svoje svrhe. I oni su podigli spomenik u Splitu Marku Maruliću. Tada je bilo. Međutim, što ja opet kažem, on je bio i na zadnjoj crti obrane hrvatskog identiteta. Na zadnjoj, ne samo prvoj, u to vrijeme, kad se nastala Judita, između 1950. i 1991. kad je hrvatski jezik bio doveden u pitanje, svi su se pozivali onda na Marulića imaga. I to je bio, dakle, velika potpora svima onima koji su se branili identitet Hrvatske, odnosno hrvatski jezik. I on tu se moramo kraju ići. Iako je prošlo mi ovdje izuzetno brzo, dajte mi za kraj još jedan put sumirajmo, dajmo konkluziju, značaj. Vi ste, dakle, na novi način sagledali povijesnu dimenziju jezičnu, kulturološku Marka Marulića. Dakle, ja bih ga jednom riječu nazvao, to je Judita je hrvatska pjesma nad pjesmama. U povijesnom, nacionalnom, tada obrambenom,
Ali, prije svega, danas bismo rekli, u umjetničkom smislu jedna, to je epska poema koja integrira hrvatsku kulturu i pjesništvo u svu tradiciju, najbolju tradiciju latinske i italijanske poezije, dakle tadašnje čitavog poznatog skoro svijeta, je li? I najbolju, dakle, to je pjesma koju ja sam mnoge čitao i pjesnike i poeme, da bi ona tako bila široko postavljena po svojim idejama, dakle uzorima i izvorima, jedne druge nemamo u tom smislu. Zato bih je nazvao hrvatska Judita, hrvatska pjesma nad pjesma. To je to. Slažem se. Evo, poštovani gledatelji, ovaj vrlo brzo prošao razgovor o izuzetno važnoj temi. Ovdje pred nama nismo ni dovoljno o samom izdanju govorili, koje je prekrasno, dakle, enciklopedijsko, tri su, sve su prijevodi, su faksimili, objašnjenja. Dakle, dobili smo isto jednu knjigu koja ne može niko kazati, više nemamo cjelovitoga, kompletnoga Marulića. Imamo ga. Sada treba čitati, listati, pošteno, objektivno i nacionalno svjesno prilaziti Marku Maruliću. I pjesnički, dakle, teorijski sa svih strana. Ja. Hermeneutički čitati, i čuli smo cijeli taj znanstveni rekvizitari koji se služio profesor Pandžić. Jako smo zahvalni profesoru Pandžiću. Hvala vam, profesore. Doista ovo je bilo užitak. Ja mislim, i za gledatelje će biti, a da kako i za našu znanstvenu zajednicu i za cijeli narod, jer je Marulić naš književni rodonačelnik. Rodonačelnik i hrvatska Judita, hrvatska pjesma na pjesmu. I to na evropskoj razini. Razini. Odmah. Hvala vam lijepa. Hvala vami i hvala Laudato televiziji. Da su me pozvali. Ja? I ako smije, moramo moliti podršku naših gledatelja za Laudato televiziju. Ako mogu materijalno da pomognu, jer mi smo bez potrebnih državnih subvencija, kako bi se reklo, živimo od gledatelja i za gledatelje. Pa i Judita je objavljena bez subvencije. Tako je. Još jednom hvala lijepa, poštovanje, dobro zdravlje, dug život.